oko rezolucije bih vas pitao, hoće li možda vaš stav donekle utjecati na kvalitetu odnosa sa gospodinom Dodikom? Donekle će utjecati. Ja pokušavam svim Srbima, političkim Srbima, Srbima u politici kojima je to bitno, ne objasniti, nego reći da ta rezolucija nigdje u jednom riječu, u jednim morfemom ne dotiče Srbe i Srbstvo i Srbiju, dakle nema ni riječi o Srbima, ako ih to smete, pa to još uvijek smatraju gaženjem i zatiranjem Srba i traumatiziranjem Srba, onda će ih sutra smetati oblačan dan. Dakle, tako je teško razgovarati. To je... Možemo razgovarati, ja se ne slažem sa svim elementima te rezolucije, tamo ima i nekoliko vrlo pretencioznih, kao i uvijek, pasusa, i to da se ne smije raspravljati o presudama sudova, ma nemoj, nije to dogma, ali tamo se dogodio strašan zločin, sud ga je nazvao genocidom, nikakva definicija ne može promijeniti činjenicu da je tamo jedna grupa manijakalnih ubojica smaknula 5, 6, 7 tisuća ljudi, uglavnom muškaraca svih uzrasta, i to će uvijek ostati tako. Ja ne bi, jer ne mogu samostalno to napraviti, ali i da mogu ne bi, jer to je, nije ni teoretska mogućnost. Dakle, Republika Srpska se ne može sjetiti u Bosni i Hercegovine. A jel ne može, B neće nikada donijeti takvu odluku, C zato jer ne može, neće donijeti, D zato što je Beograd protiv toga i tako dalje. Dakle, puno buke, a nije ni za što, ali bez jakog razloga. Kako biste razgovarali s njim? Da. Čuli sad? S Dodikom nisam, međutim nisam ja razgovarao ni sa Plenkovićem. Ja sam vidio da je hrvatska diplomacija, odnosno ured Ministarstva vanjskih poslova, to bi trebala biti hrvatska misija u New Yorku, ali to je ured HDZ-a tamo, očito. Da su oni konsponzorirali tu rezoluciju, dakle mogli su jednako tako konsponzorirati, odnosno sudjelovati u promociji kao izvorni autor ideje i inicijative o tome da se, ne znam, ne prizna holokaust ili da se prizna holokaust. Drugim rječima, to su odluke koje se ne smije po Ustavu donositi bez predsjednika Republike. Plenković to radi jer za sad nema nikakvih posljedica za njega, to je totalno protuustavno ponašanje, ne u smislu duha Ustava, nego u smislu sintakse, slova, riječi koje pišu u Ustavu, kao kad se tiče, jednako kao kad se tiče i odluka i politika koju Hrvatska provodi i zastupa kroz vijeće, kroz Europsko vijeće i razne formate vijeća Europske unije, Ustav je vrlo jasan. E sad, ovo vam govorim i zato što ste me pitali za rezoluciju o Srebrenici, a Hrvatska je jedan od sponzora, dakle jedna od onih država čije ime, naziv stoji u zaglavu. Hrvatska, Bosna i Hercegovina, još tih 15, 20, 25. To je ozbiljna tema za još ozbiljniji razgovor i sastanak, i pisao sam Plenkoviću danas. On vjerojatno na to neće odgovoriti i pravit će se da nisam, pa ću onda, bojim se, nadam se da neću, ali plašim se da hoću, za par dana javnosti pokazati šta sam točno napisao i šta očekujem da se, neovisno o tome što je bilo ranije, počne raditi. Dakle, to su temeljne obaveze Andreja Plenkovića i HDZ-a prema Hrvatskom Ustavu, ne prema meni, nego prema Hrvatskom Ustavu u sferi kreiranja i provođenja vanjske politike. Način na koji je Hrvatska kosponzorirala rezoluciju u Srebrenici, koja je na kraju prihvaćena, vrlo tjesno, to je isto jedna tema, način na koji je Hrvatska tome pristupila je protuustavno. Druga stvar što je meni sadržaj te rezolucije u principu nesporan, ja bih je podržao. Ali je to napravljeno meni iza leđa ili ispod leđa, ispod noge. Dakle, bez konzultacija, bez razgovora, bez informacije. Dakle, hrvatski stalni predstavnik u Njujorku, jedan diplomatski činovnik, je to napravio po nalogu formalno Radmana, a u biti Plenkovića. To je protuustavno. Ne, a posebno ne slovo ustavno. Toga nisam išao nikad. A duh, to je pitanje za duha sebe. Zlata Hrvoj Šipek odlazi. Kako komentirate jučer odbacivanje žalbe suca Željka Horvatovića Visokog kaznenog suda? Dakle, Turudić zapravo nije povrijedio etički kodeks. To je u biti suština te odluke koje odbačeno. Ne razumijem što je pitanje. Odluku, ali znam šta je napravio i to nije etički kodeks, čega? Ali pa znači, bi ne družio. Sudac Željko Horvatović je bio uložio žalbu
da je Turudić povrijedio etički kodeks radi svog sastajanja sa Zdravkom Mamićem. Kome se obratio sudačkom vijeću? Što je sudac... Sudačkom vijeću Visokog kaznenog suda koji je odbacio tu istu žalbu jučer. Ok, mi je malo teže razgovarati. Dakle, šta sudačko vijeće suda smatra da Turudić nije kriv? Da. Odlično. To su suci. Srećom, svi znamo što se dogodilo. Dakle, nakon takvih radnji može ostati član Koza Nostra. To je vjerojatno, ne znam, temelj nekakvog rituala inicijacije, takve vrste ponašanja. To što je napravio Turudić, ga odmah, sada, ex tunc i ex nunc, dakle, i od sada pa nadalje, i kako god okreneš, diskvalificira za bilo kakav javni posao u pravosuđu. On to više ne može raditi. Deca, ali kogod bude kandidat HDZ-a će biti kandidat HDZ-a. Dakle, produžena ruka ili proteza te stranke, katastrofa. Dakle, osoba koji će zadatak će biti da bude omekšivač ili konvalidator kriminala koji se bavi HDZ-a. Dakle, HDZ-ov kandidat za predsjednika Hrvatske republike, Republike Hrvatske, je osoba čiji zadatak će biti da nas uspava. Da ne pitamo, da ne mislimo, da se ne bunimo, da nam bude sve lijepo i milo, da se krade ili kraducka. Bio to Oleg, isto nositelj jednog lijepog ruskog ima. Ima nekog među njima da nema ruskog ima. Hvala. Hvala. Inače, Oleg dolazi od Holga, to je Višnjić koji ima, vjerojatno su bez jatka nazvali.